O razvoju događaja vezano za odlazak ministra Banožića i sad već znamo dolazak novog ministra Anušića. Zbog toga smo u našu emisiju pozvali vojnog analitičara Igora Tabaka koji je ovog trenutka uživo s nama. Dobar vam dan, dobro nam došli. Poštovanje. Bavit ćemo se i nasljeđem ministra Banožića, ali moram vas najprije pitati, jeste li iz perspektive vojnog analitičara, poznavatelja sustava, iznenađeni što je odluka pala na Anušića? Pa da, to je zapravo bilo dosta neočekivano. Ako vidite, čak se i predsjednik Republike prevario, budući da računajući na opću lojalnost, tu izgleda je došlo do neke sasvim drukčije političke igre, pa zapravo je na mjestu osvanula osoba koja je, da ne velimo, čak možda i potencijalni takmac u stranci. Dakle, ali to je zapravo dosta jedan zanimljiv potez, budući da se time gospodinu Anušiću u ruke stavlja prilično vruć kesten. Vruć kesten znači što, ako bi mogli skicirati situaciju, odnosno okolnosti u kojima on preuzima ovo ministarstvo? Pa zadnjih godina i s početkom data ministra Krstičevića, pa posebno evo zadnje tri godine za ministra Banožića, obrambenim sustavom se uvelike rukovodilo, da velim, PR propagandnim metodama i mjerilima. Tu je zapravo time nastalo dosta problema od popune ljudstvom, od zapravo raspodjele obrambenog proračuna koji uvelike odlazi u velike show projekte, a čim je nešto dugotrajnije, čim je nešto, da velim, manje atraktivno, na jedan put bude u zapečku. Tu je čitav niz onih brodova koji dalje stoje zarobljeni u Brodosplitu, čak se više u proračunu za iduću godinu ne planiraju sredstva za njih. Dakle, puno je tu raznih problema po svim sektorima koji nisu rješivi u nekoliko mjeseci, tim više što evo ovaj tjedan se trebalo na Odboru za obranu već raspravljati o obrambenom proračunu za iduću godinu, dakle i to je već manje više fiksirano i time mjesto ministra obrane do predstojećih parlamentarnih izbora zapravo je jedno već uvelike, da velim, ukalupljeno stanje koje treba odraditi takvo kakvo je, bez mogućnosti puno velikih nekakvih ozbiljnijih promjena koje bi onda bile na korist sektoru. To je dosta jedna teška situacija. Koliko je za tu situaciju objektivno odgovoran Banožić, koliko je tu njegove osobne političke zapovjedne odgovornosti, a koliko je to samo plod okolnosti u kontekstu toga kako Plenković upravlja cijelom vladom? Pa to je jedno i drugo definitivno istina. Mislim, s jedne strane, obrambeni sustav je jako piramidalan. Prema tome, tu puno ovisi o osobi na vrhu i zato ta osoba na vrhu mora biti broj jedan jako aktivna, ne bi li davala ritam čitavom ostatku sustava. S druge strane, mora imati dojam o samom sustavu jer se od njega očekuje zapravo vodstvo i planiranje. Nije čudo da ministar Banožić praktički od kad je došao na mandat, pa evo do svog zadnjeg dana, skoro da je najavljivao one dugoročne planove razvoja i sve te strateške dokumente od kojih nema ništa. Dakle, jasno je da obrambeni sustav trenutno polagano klizi van svih onih planskih unaprijed postavljenih okvira. Nije se uspjelo još od Krstičevića na ovamo, dakle, obnoviti te dokumente. Samim time onda recimo i nabave počinju dolaziti bez puno veze s prioritetima pojedinih grana koji su unaprijed utvrđeni. To je onda sve skupa sve teže i teže držati na okupu i tu naravno premijer uvijek ima bitnu ulogu, ali bilo je puno premijera kod nas koji su zapravo resore prepuštali stručnjacima za te resore, a to sad stvarno nije bio slučaj. I onda Hrvatska će vidjeti posljedice takve prakse.
Još jedan detalj vas moram pitati u kontekstu naprosto osobne biografije svakog od njih. Banožić je, ako se ne varam, nakon ministrice Antunović bio prvi i dakle u sljedećih 20 godina još uvijek jedini ministar obrane koji nije i osobno sudjelovao u Domovinskom ratu u situaciju koja je u strukturi Ministarstva obrane Hrvatske vojske ipak i dalje velik postotak čine upravo ljudi koji imaju osobno ratno iskustvo. Koliko je tu Anušić u boljoj, komotnijoj poziciji? Pa to nije previše bitno. Oko ministra obrane je tim ljudi. Ministarstvo obrane je možda najteži resor u vladi. Među ostalim i zato jer je to u neku ruku vlada u malom. Unutar Ministarstva obrane imate i vanjske poslove, i zdravstvo, i graditeljstvo, i čitav niz drugih zapravo nekakvih djelatnosti koje na razini čitave države su ministarstvo za sebe. I tu teško je očekivati da neko ko je bio u ratu i ko je samim time mogao dobiti jako dobar dojam na svom malom radnom segmentu vojništva kao neke struke općenito i ratovanja kao konkretne okolnosti, teško da je mogao dobiti uvid zapravo u širinu sustava, u njegovo planiranje, u njegovu tehničku modernizaciju, gdje znači pitanje praćenja tehnologija za pojedine grane, gdje je pitanje odmjeravanja, opremanja svega toga s obzirom i na financijske mogućnosti, gdje velim uvelike ima veze i odnosi sa saveznicima, odnosi u NATO savezu, odnosi prema Europskoj uniji i velikim članicama. To su sve stvari koje čovjek u nekakvoj postrojbi nikad ne dotakne. I prema tome to nije presudno. Ono što je presudno je da čovjek uči na čelu takvog resora i da se okruži stručnjacima i da u krajnjoj liniji ima socijalnu inteligenciju koja kod Banožića stvarno nije bila forte. I to nije, mislim, ako se ne varam, to je čak i sam evo budući ministar Anušić primijetio. Dakle, to je jedan niz okolnosti koje su tu zapravo bile loše ili nesretno postavljene i zbog kojih je zapravo Mario Banožić se vrlo brzo pokazao nepodobnim kandidatom. Prema tome, vrlo je žalosno da nakon 3 godine takvog katastrofalnog režima u MORH-u mi trenutno gledamo situaciju smjene radi prometne nesreće, a ne radi stanja u resoru. Još jedan dio nasljeđa u kontekstu ovog njegovog ministrovanja u Ministarstvu obrane jest i njegov odnos prema kadroviranju u Hrvatskoj vojsci, sukob u koji je ušao sa predsjednikom države od onog umirovljenja brigadira Burčula, međutim to je eskaliralo do neslučajnih razmjera. Sjetimo se dakle da je poslao inspektora načelniku glavnog stožera, sjetimo se da smo mi kao novinari doslovno svjedočili dvostrukim postrojavanjima vojnika pri odlazaka u međunarodne misije, jer je Banožić htio govoriti, a nije htio da se to dogodi blizu Milanovića. Koliko je tu štete ostavio iza sebe Banožić? Pa, dakle, nije tajna da još od 2016. zapravo Hrvatska imala prvo povratak na jedno političko kadroviranje, da bi onda tijekom Banožića to dalje otišlo u krivom smjeru. I takve razne podjele koje se onda javljaju unutar sustava, obrambenog sustava, unutar pojedinih grana, pa i onda u odnosima između oružanih snaga, ministarstva i vrhovnog zapovjednika, te sve podjele naravno da se odražavaju i na stanje u sektoru i u krajnjoj liniji na spremnost, na moral ljudi. To se jako vidjelo i na kadrovskom stanju. Puno ljudi je, da ne velim, pobjeglo iskusnih za to vrijeme. Prijem mladih ljudi također vjerojatno nije bio pomognut ovakvim neprekidnim, vrlo vidljivim sukobljavanjima koja se onda prelamaju na vojsci. Možete se sjetiti da i zbog takvih nekih nesuglasica bilo je
bilo je odbijanja isplate dnevnica vojski, gdje se onda, dakle, direktno odrađeni posao nije plaćalo zato jer se politički vrhovi ne mogu dogovoriti oko nekog svojih odnosa. To su sve stvari koje se nisu smjele događati i koje zapravo, čije posljedice će se itekako vidjeti. A posebno bi, ako smijem se osvrnuo na pitanje odnosa sa medijima, nije tu samo dvostruka postrojavanja i te stvari, tu je puno drugih stvari, jer odnosi sa javnošću u Hrvatskoj, a onda i medijima, su zadnjih godina otišli u jednom tako lošem smjeru da je to teško riječima opisati. Još jedna stvar je tu, čini mi se, interesantna ili zabrinjavajuća. Kako ste vi doživjeli spekulaciju koja se pojavila sinoć o tome da je jedan od kandidata za novog ministra Ante Bačić, riječ je o relativno mladom zastupniku HDZ-a u Hrvatskom saboru, koji se proslavio nekim neuljuđenim dobacivanjima različitim zastupnicima iz oporbe, a i sam je se našao u prilično neugodnoj situaciji kada je razotkriveno da je suprotno uobičajenim standardima inzistirao i dobio priliku da pohađa ratnu školu. Pa to je, dakle, kandidat kojeg se jako puno spominjalo na raznim stranama i koji bi zapravo išao u smjeru onom koji je doveo i Marija Banožića na mjesto ministra. Dakle, to je onaj smjer koji vjerojatno je imao na umu i ministar i naš predsjednik države kada je evo odbio spekulirati o imenima, ali je ipak lojalnost i naveo kao prvi kriterij. Dakle, to je jedna teorija koja, evo, velim, čula se na raznim stranama i mislim da nije bila bez osnova, iako, eto, srećom nije se ostvarila, pa sad smo u sasvim drukčijoj situaciji. Vi, dakle, mislite da će Anušić neupitno, već po onome što sada znamo, biti bolji ministar nego što bi to bio, na primjer, Ante Bačić, kojem je zbog tog njegovog guranja u ratnu školu zastupnik Bulj svojedobno tepao feldmaršale? Pa mislim da povezivanje ratne škole i sabora, a onda posebno s mjestom i u saborskom odboru za obranu, koji je tijelo parlamentarne kontrole nad tim istim oružanim snagama u koje još uvijek spada ratna škola. Dakle, to je jedno povezivanje koje nije primjereno, jer dovodi do potencijalnih sukoba interesa koji su zapravo mogu biti nezamislivo duboki. Evo, sada će se za koji dan raspravljati o obrambenom proračunu. Dakle, tu pohađatelj ratne škole praktički odlučuje o proračunu te ratne škole. Mislim, to su te situacije zbog kojih je to bilo do sad zapravo bez presedana. Ali koliko god Ministarstvo obrane tražilo ozbiljnu, prvo i osnovno ozbiljnu osobu na čelu, mislim da je u idućih nekoliko mjeseci, a sigurno je da to neće biti jako puno mjeseci do predstojećih parlamentarnih izbora, velim, puno je tu stvari već zadano i samim time nije toliko bitno kojim kriterijem će premijer odabrati svog ministra, kad su već puno stvari je fiksirano i zapravo treba se nadat da će novi ministar uspjeti na dnevnoj razini popraviti neke stvari, možda probat sanirati stanje koliko se može, ali velim, jako je tu malo vremena, a puno problema, prema tome to je jedna dosta neugodna i nezahvalna pozicija. Spomenimo i generala Jakopa, državnog tajnika, koji je evo imao ili imao još uvijek u ovom trenutku zadatak, dakle, otprilike 5 dana će biti obnašatelj dužnosti, odnosno imat će ovlast ministra obrane. Bi li on bio dobar kandidat za ministra? I je li mu doista najveći problem bilo to što je u ovom trenutku još uvijek djelatna vojna osoba? Pa od dva državna tajnika u Ministarstvu obrane, gospodin Jakop je definitivno onaj koji može i zna. Ima iskustva, poznaje sustav,
on nije sad već kratko na tom civilnom mjestu, dakle ja ne znam da li on i dalje djelatna vojna osoba, jedno vrijeme je bio ono što se kaže na preko prebačen u drugo tijelo državne uprave, dakle iz oružanih snaga van zbog potreba službe. To se može i produžavati, to se viđalo na puno drugih mjesta unutar civilnog društvenog sustava ove države. Doduše, takve mjere imaju svoj rok trajanja, dakle ne bi me čudilo da se u međuvremenu zapravo gospodin Jakop je lišio tog statusa djelatne vojne osobe, ali očigledno od državnih tajnika koji su bili na raspolaganju, on je osoba koja je bez daljnjeg mogla, kao što recimo svojedobno kad je ministar Vukelić imao zdravstvenih problema, pa je državni tajnik Rabotek preuzeo na jedno duže vrijeme zapravo vođenje obrambenog sustava, ili nakon odlaska ministra Krstičevića kad je gospodin Tomislav Ivić bio u sličnoj situaciji kao državni tajnik, bilo je potpuno zamislivo da i gospodin Jakop zapravo taj posao odradi do izbora. Iako mislim da što se referenci tiče, on bi apsolutno je mogao biti i osoba ministra, on za to ima i kapaciteta i znanja i možda i volje. Kad ste već rekli da je on od dvojice državnih tajnika onaj koji zna, onda ću ja reći koji je drugi državni tajnik, ako gledatelji ne znaju, to je Branko Hrg, nekadašnji šef HSS-a, prije toga gradonačelnik Križevaca, po struci pedagog, odgajatelj. Dakle, on je drugi državni tajnik u ovom trenutku u ministarstvu, to jest politička funkcija, no koliko smisla ima na političke funkcije raspoređivati neke političke partnere baš na ovaj način bez ikakvog doticaja sa resorom, ako su resori u vladi ustrojeni na takav način? Pa to je dosta problematično, tim više što takvi državni tajnici vrlo često budu u situaciji da u zemlji i u inozemstvu moraju braniti sustav, moraju odgovarati na pitanja koja mogu biti komplicirana, a tu se jako brzo viđalo situacije, dakle da gospodin o kojem pričamo bi se vrlo brzo našao izvan svojih nekakvih uvida i onda bi morao posezati za stručnjacima niže razine zapravo i za stvari koje se nekad i u ovoj državi moglo odmah na licu mjesta dobiti kompetentan odgovor, gdje je teško se recimo ne sjetiti situacija kad je u Hrvatskoj ministar obrane imao i direktno zamjenika, pa bio to general Ćosić svojedobno ili gospođa Tafra recimo. To su bili čisto drukčiji uvidi u obrambeni resor nego što se sad vidi u ovakvim metodama kadroviranja. I onda tu nastaju svojevrsni problemi koje je teško zapravo u hodu rješavati. Nekoliko puta ste rekli da su problemi Hrvatske vojske teški. Je li pitanje nedovršenih ophodnih brodova trenutno najveći problem Hrvatske vojske? Nije. To je jedna od neugodnosti koje se zapravo može riješiti s nešto novaca, ali recimo puno je teže riješiti činjenicu da se u same oružane snage zapravo javlja godišnje u ovo dobrovoljno služenje vojnog roka se javlja pola ljudi koliko bi trebalo, a oni su glavni smjer popune djelatnog sastava. Osim toga, pitanje je tu i omjera ovih raznih velikih kupovina koje još uvijek su u tijeku prema ostatku proračuna, gdje zapravo mi kad govorimo o rastu proračuna, rasli su te velike investicije, proračun sam za sebe, posebno za kadrovski dio je rasao bitno skromnije ako uopće. Prema tome, a to recimo je velika stvar u momentu kad civilna privreda počne rast, onda se vidi koliko zapravo treba
posebno raditi da bi se privuklo ljude u kadrovski sastav Ministarstva obrane, gdje evo oružane snage su specifične ne samo zbog opasnosti koje taj posao nosi, nego i zbog činjenice da evo recimo je zabranjeno sindikalno organiziranje, pa onda samim time je zabranjeno izlazak u javnost o okolnostima posla. Dakle, tu ima puno nekakvih netipičnih ograničenja koja obično treba onda na neki drugi način kompenzirati, a to se kod nas nije radilo i time zapravo kadrovska pitanja mislim da su najveći problem. Naravno, uz taj jedan već spomenuti povratak političkog kadroviranja unutar oružanih snaga, koji je zapravo bio loš i što je nešto što smo nakon 90-ih se kao država jako trudili barem donekle suzbiti, a evo onda smo se vratili u to postratno doba. Da ne velimo da su javne nabave praktički prestale biti transparentne, više se o tijeku javnih nabava ne čuje ništa suvislo, nema više ni izvješća o tome. Većina dokumenata koji dolaze i pred Sabor ne samo da su šturi, nego su još k tome i ograničeni, vrlo često klasificirani, ne bi li se smanjio krug koji o njima raspravlja ili dobiva uvid. A nije to uvijek bilo tako. Prema tome, čak i sjetim se, evo, već spomenute bivše ministrice Antunović, koja je nedavno imala za primijetiti da ne može vjerovati koliko stvari je danas u hrvatskoj obrani klasificirano, ko da smo usred ratnog doba Domovinskog rata, a ne u mirnodopskom NATO i EU okruženju. Gospodine Tabak, puno hvala na ovoj analizi. Igor Tabak, analitičar portala Obris.org, bio je naš gost.